اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم طهر وسلم قلوبنا وزك نفوسنا ويسر حسابنا ويمن كتابنا وارحمنا يوم نقف بين يديك للحساب. اللهم اجعلنا ممن خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والعفو والعافية في الدنيا والآخرة والاستقامة على طاعتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم بارك وتنم بالخير وتقبل منا. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. أما بعد, sva hvala i zahvala pripadaju samo Allahu, savršenom gospodaru svih svjetova. Njega hvalimo zbog njegove potpunosti i savršenosti, zahvaljujemo zbog savršenog uređivanja kosmosa, određivanja sudbina i propisivanja propisa. Od njeg pomoć, oprost i uputu tražimo, koga Allah uputi, nemamo zablude i taj je od stanovnika dženneta. Ako ga Allah subhanahu wa ta'ala pravedno u zablude ostavi, nemam upute i taj je od stanovnika džehennema. Svako dobro da Allaha tražimo i svako zla njemu bježimo, tako što Islam živimo pravilno. To je srcem, jezikom i propisanim djelima na propisan način. Svjedočimo da nema drugog Boga sem Allaha, jedini nema sudruga i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahov rob najbolji, njegov poslanik posljednji. Molim Allaha plemenitog svim njegovim imenima i svojstvima da nam podari iskrenost, ispravnost i do smrti ustrajnost u propisanim riječima i djelima, da nam podare iskrenost, bereket i korist u našim dersovima, dolasima, njihovim plodovima, da se svemu tome obradimo na dan kada Allah subhanahu wa ta'ala bude sudio stvorenjima. A zatim nastavljamo sa komentarom Tahavine poslanice o ispravnom vjerovanju, i to u dijelu o imanu. Pa nakon što je definisao iman kako je definisao, i tamo smo pojasnili šta je ispravno, a gdje je autor rahimahullah pogriješio i koliko je njegova greška i u kojoj se skupini time pripisao, odnosno svrstao. Najkrupnije što je nakon pogrešne definicije rekao bilo je imanu vahid wa ahluhu fi asnihi sava. Iman je jedna cjelina, jedinstven je, jednak. Njegovi pripadnici su, kaže, u osnovi isti po pitanju vjerovanja. Ali je spomenuo na odmah nakon toga da se razlikuju po bogobojaznosti, po veličanju Allaha subhanahu wa ta'ala, po kontriranju strastima, to je prihvatanje istine i držanju za propise. Tako da je opet po ko zna koji puta spomenuo ono što je suština vjerovanja Murdžijetul Fuqaha, a to je da bez djela nema dženeta, da su djela po njima nisu dio imana, ali bez dijela nema imana. To jest uslov prihvaćenosti, ispravnosti imana. I nastavlja tako u svom stilu rahimahullah, ali kaže وَالْمُؤْمِنُونَ كُلُّهُمْ أَوْلِيَاءُ الرَّحْمَنِ وَأَكْرَمُهُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَطْبَعُهُمْ وَأَتْبَعُهُمْ لِلْقُرْآنِ. Svi vjernici su, kaže, Allahovi štićenici, Allahove vlije. A najčasniji među njima, najbolji, najpočašćeniji, najugledniji su oni koji su najpokorniji i koji najdosljednije slijede Kur'an. I ovo je istina. Samo nije istina da su svi vjernici jednake. A na osnovu onoga što je rekao, može se tako shvatiti. Međutim, rekao je, na ekremuhum inda Allah, atba'uhum atba'uhum il Kur'an. On zaista ne smatra, rahimahullah,
da su ljudi istog vjerovanja, nego u osnovi je vjerovanje isto, cirajući stupa vjerovanja kao što će kasnije spomenuti. A ipak se zbog različitosti u djelovanju razlikuju vjerovanje. Samo on to tako ne definiše, ali suština njegovog vjerovanja što je isto. I zbog ovoga su neki rekli da između nas i nije samo teoretsko razilaženje, nije tačno teoretsko, na kraju krajeva mora se prihvatiti ono što je došlo objavom i samo stupanje od objave nije razilaženje teoriji, makako bilo, ali hvala Allahu, suštinska praktična razlika je veoma mala, ili skoro nikakva, jer je zanemarila mala, zato što i ti učenjaci, i ti pripadnici tih pravaca, tog pravca parkom, su smatrali da bez tijela nema dženneta, što je istina. I nisu svojim vjerovanjem postakli ljude na ljenost, na ostavljanje vjere, kao što su neki drugi to radili, kaže da sam ne ima samo spoznaja ili samo potvrđivanje srcem, ili samo da potvrdi srcem i kažeš jezikom i da su svi ljudi iste vjere i da imam Džibrila koji ima veliko grešnika. To su drugi mrči, ako molila, i oni su uzrokovali taj sam na zemlji tako što su ljudi povodili se za tim, olagano ostavljali propise i sredanje u rješenje, kontrajući da bitno da on potvrđuje, da on vjeruje i tako dalje. Ova skupina nije to vjerovala, rahimahumullah. Doći će neko i reći, dobro, imam Tahav, imam Umeta, još kaže da ovo akida imama Ebu Hanife, jednog od četiri najuglednije imama Hisobeda u fikhu i njegovih učenika, što je sve istina. Ne ulazići u to da li su se pokajali, nisu, rekao sam nekad prošli put, kad kažu učenci knjige se nisu pokajale i sve dok je greška u knjigama spomenuta, mora se pojasniti. Istina. Ali, nastavljaju dalje ovi šuhateri, kažu, a ko si ti ili ko ste vi da odgovarate imamima? Riječ istine kojima se želi zabuda. Prvo ne odgovaram ja, ni mi, ne golema. Kad je Ebu Hanife imao grešku po pitanju definicije imana i nekih stvari, tad su mu odgovorili, nisu se s njim složili ni imam Malik i njegovi savremenici drugi koji su imali svoje mezhebe. Poslije toga se nisu složili imam Ahmed, imam Šafija prije toga i tako dalje. Tako da imam Ehle Sunnata su bile na jednoj strani. I spominuju se neke rasprave i neke situacije i neke indicije da se Ebu Hanife sam povukao nakon tih stvari i od greške u definicije koje sam smatrao da bez djela nema dženneta, što je najbitnija stvar. Na ovaj ili na onaj način. Pa nije ispravno postaviti tako cinično, hinski, ko biva ko je taj i taj daje, ili ko je taj i taj savremeni šejh među selefijama, koji odgovara imamu Ebu Hanifi, kome slično. Ne, naprotiv, imami umeta koji su bili jednaki, ili ugledni, ili manje ugledni, ili učeni ili manje učeni i bili su brojni jer su svi na jednoj strani bili su složni i ubeđeni, ima vjerovanje, ubeđenje, riječ i djelo, a neki su odstupili pa su im ovi prvi odgovorili. Tako da se postavlja, ako bismo htjeli tako odgovarati, postavlja se pitanje otkud pravo tim pojedincima u tom historijskom periodu da kontriraju svim ostalim učenjacima. I zaista nemaju pravo. I nakon toga ponovno ulema je popravila tu historijsku grešku, osim oni koji su bili slijepi sljedbenici pa nisu dali, nisu htjeli drugačije. I zato imam Buhari kasnije kaže, sreo sam 1000 svojih učenika, učenjaka, svojih učitelja i svi su mi rekli iman je riječ i djelo. Pa da i to riješimo na vakit. Kaže, svi vjernici su Allahovi štićenici. On počinje, autor rahimahullah, sa ovom rečenicom i završava nakon jednog dužeg odlomka ponovno sa pričom o Allahovoj zaštiti, Allahovom vilajetu, o onome što je produkt Allahovog imena El-Vali, pa ćemo o tome govoriti najvjerojatnije neka drugi put kad dođe na red detaljnije. Ono što je poznato da Ahli Sunnet vjeruju Evlije i da su Evlije svi bogobojasni vjernici, onoliko koliko su vjernici koliko su bogobojasni. A da Allahova ljubav i njegova zaštita nije jednaka prema svima. Pa kao što moje vjerovanje i moja bogobojaznost nije poput vjerovanja nekog koji je bolji od mene ili vjerovanja i bogobojaznost nekog koji je slabiji od mene, tako za uzvrat ne dobivamo od Allaha ljubavi i zaštite onoliko koliko dobivaju. Bolji od mene dobije više, a slabiji od mene dobije manje.
I Allah subhanahu wa ta'ala je postavio pravilo da kako radiš, tako i dobiješ, zaradiš, naplatiš. Prema tome, ljudi se neminovno razlikuju po pitanju vjerovanja. Nisu vjerovanju isti, je vjerovanju srce. Jednako ne potvrđuju vijesti. Nije isto čuti, vidjeti, nije isto vidjeti, kušati. Iako smo trojica vjeri u neku vijest. Ako čuješ od poznane osobe, ti ne sumnjaš da je tako bilo. Međutim, kad vidiš, onda se uvjeriš više. A kad si učesnik toga, onda si još bolje od onoga, više ubijeđen od onoga koji te gledao sa strane. Tako da ne potvrđujemo isto vijest. Ne potvrđuje neki drugi ashab koji je Abu Bekr vijestom ja rađu. Zato je Abu Bekr dobio naziv Siddik nakon toga. A nije sumnio ni jedan ashab od onih koji su sledili poslanika sa svemu to. Sumnjali su oni drugi. Međutim, nisu isto povjerovali. Nisu isto potvrđeni. Pa mi ustačno ne potvrđujemo, nismo ubijeđeni isto jednako. Ne znamo isti stvari, pa na osnovu njih ne možemo utvrditi, o tom ćemo kasnije. Ni se očitujemo jednako, ni to suđujemo jednako, ni pozivamo jednako, ni pričamo jednako, ni primjenjujemo jednako. Shodno tome koliko vjerujemo i koliko se po vjerovanju, koliko po vjerovanju djelujemo, koliko se držimo vjere, koliko u životu je primjenjujemo, toliko smo mi Allahove vlije. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ana inna awliya Allah la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah." Zaista Allah, za Allahove vlije nema straha ni tuge. Onda kaže ko su? To su oni koji vjeruju u bogobojaznost. Kogod vjeruje ispravno vjeruje. I kogod se primjeni, kogod koliko može, koliko god primjeni, on spada u ovu kategoriju. Koliko vjeruješ i koliko djeluješ, toliko se ne bojiš i toliko ne tuguješ. Nema straha ni tuge. Kako? Kako si vjernik, kako si rob. Tako i toliko ti nema. I zato se vidi da vjernicima nekim da su veseliji, radosniji, smireniji, da više uživaju vjere, neki drugi nemaju toga. Čak toliko nemaju toga da sumnjaju da ovi prvi lažu i pretvaraju se. E, ne možeš dobiti moju slast imana sa tvojim griješima, sa tvojim ljenostima. Ne može, Allah je pravedan. I zato kaže: "Fenec'alu muslimine kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun?" Zato učinimo vjernike ko grešnike, ko prestupnike. Muslimane, šta vam je, kako to sudite? Na drugom mjestu kaže: "Neće učiniti vjernike i grešnike." Ovdje se odnosi na nevjernike. Na trećem mjestu kaže: "Vjernike i prestupnike." Opet se odnosi na grešnike ili općenito. Grešnike i nevjernike. Allah subhanahu wa ta'ala neće izjednačiti boljeg i lošijeg. I neće izjednačiti dobrog i lošeg vjernika, kamo li vjernika i nevjernika. I zato Allah subhanahu wa ta'ala daje. I kaže, zato od Allaha su, kaže, počašćeni oni koji su mu pokorni. I koji više Kur'an slijede, u tom je pokornost. On samo tumači jedno drugo, nije, ti su dvije različite stvari. Ti pa ja pokorni, a ti više slijediš Kur'an. U Kur'anu je pokornost. Nego, da se vratimo na ajet, Allah kaže: "Za Allahove vlije nema straha ni tuge, to su oni koji vjeruju, koji su bogobojazni." Svaki bogobojazni vjernik je Allahov štićenik. Allahov štit nekome se biva veći, nekome manji. Zato što i nekome ima i bogobojazni su veći, nekome manji. No, dobit će, kaže, takvi Allah nastavlja dalje radosnu vijest na dunjaluku i na ahiretu. I mi smo više puta komentarisali te ajete, idemo dalje. Kaže, počašćeniji su od Allaha na oba svijeta. Oni koji su pokorni, koji više Kur'an slijede, koji se više drže za objavu, koji su se bolje uhvatili za Allahovo uže, objavu uže spasa, pa ih tim Allah subhanahu wa ta'ala više čupa iz dunjaluških belaja i više vodi i približava džennetu. Džennetskom stanju na dunjaluku, osjećaju, uživanju imanu i džennetskom uživanju na ahiretu potpunosti. Pa ako se više objave prihvati, ko bude Kur'an bude slijedio, što znači da više kur'anskih informacija u srcu bude usvojio, naučio, proučio, zapamtio, shvatio, a zatim to srcem jače potvrdio odnosno na drugog.
potvrda nam nije ista. Zatim u dijelima primijenio i to branio, u to pozivao, tako se očitovao, nije se stidio. Taj će od Allaha subhanahu wa ta'ala dobiti više. Taj se više na oba svijeta spasio i Allahom voljom usreći. Odnosno na ono ko to manje radi, a svi su u tome postoji. Svi se tako nazivaju. Prošli put sam spomenuo primjer majstora. Svako je majstor. Imaš majstor loš, majstor dobar, majstor vrhunski. I ne mogu reći za onog lošeg da nije majstor. Bavi se čovjek time, zna posao, samo malo je traljav, malo nije, malo pušeri, malo ne želi, malo radi ovo, malo je grub, malo je nekultura. Ima milion stvari zbog čega bih ja volio da zamijen za neki pogodi. A zna napraviti posao. Majstor je i bavi se time, pravi taj posao. I živi možda od toga. Ali ima puno bolje od njega. I ne mogu reći nije majstor, a ne mogu reći svaki majstor je jednak majstor. Ja osjećam, znam, živim i doživljavam da nije jednako. Tako je sa djelovanjem. Mojim prema Allahu subhanahu wa ta'ala, koje je kroz ubjeđenje riječi djelo, i tako od Allaha subhanahu wa ta'ala dobivam za uzvrat ono što Allah obećava. I hoćeš da dobiješ više obećanja, hoćeš da prestane srce nemirno biti, hoćeš da se konačno i ti naslađuješ onim divnim muštulucima koje Allah subhanahu wa ta'ala obećava i nudi vjernicima, popravi vjerovanje, popravi odnos sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Kreni putem vjernika pravi, pa ćeš vidjeti. Ima to ono što imaju vjernici pravi. Koliko kalkulišemo sa vjerom, toliko kalkulišemo sa srećom. Na oba svijeta. Allah subhanahu wa ta'ala je u Kur'anu, a sunnet je objava Kur'ana proizvela iz nekog objasnio sve što je objavio. I što treba čovjeku za sretan i uspješan život na ovom danom svijetu. Koliko kad budemo proučavali, vjerovali, primjenjivali, toliko ćemo imati. I zato nakon toga je val imanu huval imanu billahi wa malaiketihi wa kutubihi wa rusulihi wa nevmil ahire wal qadaru hajruhu wa šarruhu, hulvuhu wa murruhu min Allahi ta'ala. Tako postavlja jedni učinaci, a drugi wal qadari hajrihi wa šarrihi, hulvuhi wa murruhi min Allahi ta'ala. Wa nahnu mu'minuna bi dhalike kulli. Kaže, a iman je, sad definiše iman po hadisu. I to onako kako se definiše iman u osnovi, kad se pored njega spomene islam, a ne sam. Kaže, a vjerovanje je vjerovanje u Allaha, meleke, knjige, poslanike, sudnji dan i u odredbu dobra i zla, sve je to od Allaha subhanahu wa ta'ala i mi u to sve potpunosti vjerujemo. Ovo je jedna od definicija imana. U užem smislu. U širem smislu iman je sve što Allah objavlja i traži. Čitav islam je iman. I zato vjerovanje u bilo koju informaciju je vjerovanje. Dio imana. I zato rad, priča, izgovaranje, pozivanje, savjetovanje, zabranjivanje, onoga što je Allah zabranio, očitovanje, dakle jezikom, ispominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, bio šta od onoga što je seva i od imana. I zato rad po imanu, pa makar to bilo dok on isprepreku sputa Allaha radi, a ne onako spontano, je od imana. Kao što je došlo u hadisu, prošli put smo ga citirali, svi ga znamo i svi ga bileži. Da ima 60 i nekoliko granaka, najveći stepen je izgovaranje Allah, ilaha ila Allah, izgovaranje srca, očitovanje, primanje islama. Najmanji stepen je da skloniš prepreku Allaha radi sputa, a istin kao djelo srca je dio imana. Iman kao ubjeđenje riječi djelo, u opštem smislu, jedan suštinski njegov dio, temeljni, osnovni, je ovo što je spomenuto u hadisu Džibrila. Da vjeruješ u Allaha, meleke, knjige, poslanike, sudbinu i sudnji dan. Da vjeruješ da je dobro zlo od Allaha, da nema dvojice stvoritelja. Onaj koji stvorio dobro, stvorio zlo. Samo on to s pozitivnim razlozima daje. Da na dobro zahvaljuješ, na lošem po tebe osaburiš, znajući da ono, iako je loše po tebe, dobro je s aspekta onog koga je odredio, propisao. Nije Allah pogriješio kad ti je nešto loše dao. Kad te tim lošim na kuštu stavio. S aspekta njega on je upravo, ja moram trpiti, ja sam to zaradio, ili nešto hoće od mene, pa ako se ispravno postavim, dobit ću.
ovo vjerovanje je ono što čovjeku koristi jer ga tjera na ispravno izgovaranje, očitovanje, ispravno djelovanje. Bez toga ovo vjerovanje ne koristi. To je poput složene armature, hoćeš od nje stubove, hoćeš od stubove izgraditi. To je samo stubova urađeni i ništa više. Ti jesi dobro odmakao ako si stubove završio, ali ti zgrade nemaš ako na stubovima se zadržiš. To nije zgrada, to je kostur. To je obris. To ukazuje da tu treba da bude zgrada. Iako imaju svi stubove, znači mogu čovjek sve stubove raditi, u zgradi opet bi ostalo stubove. Ne možeš ni živjeti, ništa složiti sakrati. Otvoreno, prazno, šuplje. To nije zgrada. Ali i bez tih stubova neće stajati nikakva zgrada. Neće postojati zgrada, neće biti zgrada. I ti stubovi su nosači, temelje, osnova, ono bez čega nema zgrade, a ako samo to ima, opet nema zgrade. Jako bi nas sad. Ko dođe i kaže ja sam mu'min jer ja vjerujem po hadisu u Allaha, meleke, knjige, poslanike, sudnji dan, rećemo teoretski ti jesi mu'min, ali nisi musliman. Jer je prije toga došlo, teoretski, ako to neispravno, jer taj iman Allah ne prima. Ali eto, po tvojoj definiciji, ti jesi mu'min, nisi musliman. Zato što je Allah upisao islam kao u istom tom hadisu, kao namaz, poz, zekat, hadž, tevhidu, građenje, šehadetu, pa ako nemaš ovoga, eto, budi ti mu'min. Ja nisam ti vjeruješ od Boga. Ako nismo slimani, ne možeš tako. Vjerat kako ti hoćeš, imaš ti osnovu, imaš ti kostru, ali nema zgrade imanske, vjerničke. To je vjerovanje i slušanje. Zato je došlo prvo šta je islam, onda šta imam, onda šta je islam. Da oni koji imaju kostru, čahova, nemaju suštinu, ti nemaju vjere. Oni smo slimani za mene i za tebe, kod Allaha je nemusliman, nema imana. Onaj koji ima iman bez islama, opet nema islama, neće ući džene, to su muslimanska vjerništa duša. Jako je bitno se shvati. Zatim, ono što slijedi. Kaže, el iman, ono što je objeđenje riječ i djelo, kad sam vas prošli put pitao prije predavanja, u što? U ove rukave, u ove stupove. Objeđenje u ove stvari, priča u skladu sa ovim stvarima i rad po ovim stvarima, u skladu sa sa ovim temeljnim osnovima. U Allaha, u njegovo postojanje, u njegovo savršenstvo, u njegovo gospodarstvo i u njegovo pravo prema tebi i obavezu najveću koju Allah naređuje, zapovijeda, propisuje, da ga obožavaš, da mu robuješ. Bez toga ne vjeriš u Allaha. Kako Allah hoće. A ne sumnjaš ti u Allaha, te nisam rekao da ti ne znaš za Allaha. Osnova vjerovanja imana je spoznaja. Osnova, ne sam ima, ko su kovežni, nego temelj temelja. Ovo su stubovi, njegov temelj je spoznaja. Ne možeš vjerovat u nešto za što ne znaš da postoji. Ne možeš ispravno vjerovat u nešto ako ne znaš kako je. Čovjek ti priča o nečemu, ti zamišljaš neke slike u glavi stvari, ti je to tvoj. Osnova je spoznaja. Da naučiš da Allah ima i postoji bez razilaženja, bez sumnje. Ako trebaju dokaze, tražiš. Iako je to u instinktu, u fitresu. Ali ako ti treba, ako ti neko ubacio šubhe od ovih ateista, agnostika i tako dalje, tako zvanih naučnika i slično, izbaci, izbili. Uči, imaju dokaze. U nama sama i oko nas, Allah kaže. Da naučiš da je Allah savršen i njegove osobine, imena, da spoznaš Allaha kroz njegove imena osobine tu ko napredi u svemu drugom će naraditi. Da naučiš kako Allah gospodari na osnovu prethodnog znanja osobina, kako Allah upravlja stvorenjem, kako, da znaš šta možeš očekivati i kad dobro činiš i kad griješiš, i kad saburiš i kad se nezahvalan, kad se prepustiš, kad se nemaraš, šta možeš očekivati od Allaha, tačno je objavljeno i spomenuto. Jer on svojim osobinama upravlja stvorenjem. Na sto tih osobina tako naravno. To je on. Takav je Allah. Kakvim se predstavio opisao. To je najbitnije znanje. I tako gospodari. A ja sam rob. On nom gospodari. I ja tačno mogu očekivati čak i u budućnosti šta me čeka na ovom i na ovom svijetu.
I zato ko bude imao lijepo mišljenje o Allahu, dobro će proći kod Allaha, i ko bude želio suste salam, Allah će želiti suste. Nije to upali, odvrni za vrni. Odvrni, sad ću imati lijepo mišljenje. Malo sutra. Sad ću ja želje da sretnim Allaha, ja znam kakav sam, ne bi volio sakrati. Dok se ne pokaje, ne presaje, ne prijima. Što za to što moja djela pripaća? Ne može to tek tako. Ljudi žele i sane i traže da usnije poslanike sa osvijem neki uferećen dijem da ga usnije okrenom u leđa. To nije dobar san. A nije se jaka poruka. Navak da se promije. Ili nešto slično. Nije želja bitna, bitna je kakva. A ta želja može biti stvarna i lažna. Može biti građana nečim ispravnim ili neispravnim, na zabludu. I zato osnova je da znaš ko je Allah kroz njegova imena i svojstva, što podrazumijeva da ima i postoje. Ako ne znaš, znaš se stepenicu, niže, nije problem, dok se ne ubiješ, ne smiješ umjeti. Nakon toga možeš znat neka, kroz neka dijela gospodarstva, ne spominje puno u Koranu, kako on upravlja stvorenjima, to su takozvani Allahovi sunneti na zemlji, njegovi zakoni kosmički, a proizašli su iz toga kakav je Allah. Ko je Allah? Kakve su njegove osobine? Šta znači da ražde i plaventi? Šta znači onaj koji objelno daruje? Šta znači blago? Šta znači mudri? Šta znači pravedni? Šta znači osvetnik? Šta znači žest, onaj ko žestiko kažnjava? I tako dalje, tako dalje. Onaj koji pušta pa sve odjednom prisjeća. I mnoge, mnoge druge osobine koje Allah uzvišen ima. Nakon toga što te je stvorio, što od tebe zahtjeva? To je vjerovanje u Allaha, a ne samo ima Bog. Iz toga proizlaze vjerovanje u njegove meleke. Ne bi ja vjerovao da Allah nije objavio do istine. To nije nužno, to je produkt. Veze između mene Allaha, veze između Allaha i poslanika koji su nama prenijeli. Prvo Allah meleka stvorio, pa ga poslao poslaniku. Bilo kojim. Da prenese umetu ima Bog, imaš takva prava obaveza prema njemu, pa ćeš dobiti tako izvijest to. Onda vjerovanje u poslanike, alejhim salatu vesselam, također vjerovjesnike. Proizilazi iz vjerovanja Allaha. Vjerovanje knjige koje mi su mi date od Allaha, poruke poslane. Vjerovanje u sudnji dan, svi ćemo pomrijeti, tu nije kraj, tu osjećaju duše bez da im kažeš. Osjećaju da ne može biti ovo život. I da je to sve. I da osjećaj nam je stvoren, da ti sad. I tako objavlja ukazuje. Da će biti suđenje, pa nagrađivanje ili kažnjavanje. I vidiš ti da sve isplaniraš pa ne ide. I da nekad ne očekuješ pa te ide. Vidiš da se neko upliči. I da ne znaš ništa od vjere, vidio bi da ima suđeno. Da ima drugačije, da neko upravlja drugi, a ne ja. Da ja nisam kraja svoje sudbine. A i da nisam prisiljen. Ne mogu ja samo leći i tome ću sve samo dobro, neće ništa reći. Da ja kad nešto čačkam, radim, tražim, tako i dobro. Ko traži balaja, dobro. I to. Vidiš da ide, nema neka uzročna posljedica veza. Da nisam ni prisiljen, a nisam kraja svoje sebe nego izbaču. Nekad čačkam dobro, pa ne dobijem. Nekad čačkam balaja, pa ne pasujem. Ali u osnovi, šta tražiš, tako. I kako radiš, tako dobiješ i prođeš. I moraš da se pokreneš. I zato ćeš vidjeti čovjeka koji nema pojma o životu, ali kaj moraš da sad nema komu ostati. Zna to. No neke druge stvari. To je vjerovanje u sudbinu. E sad, kaže ehli sunnet, vjernici se po pitanju bilo kojeg segmenta vjerovanja, u bilo koji detalj vjerovanja, razlikuju naspram mnogo aspekata, stvari, uzroka, faktora itd. Kažu, odlučuje vjernici su osnovi isti. Jer svi kaže, vjeruju Allaha, meleke, knjige, poslanike, sudnji dan i sudbina. Jeste, istina je da svi vjeruju. Istina je da je svi u svaku od ovih osnova vjerovanja različito vjeruju. Neko zna Allaha bolje, neko slabije. Neko je više ubijeđen, neko manje. Neko je više detalja osobina imena poznaje, neko manje. Neko mu bolje robuje jer od vjerovanja Allaha je ibadet njemu. Neko slabi. Neko zna da Allah ima meleke i ne zna o njima ništa. Pa ni od čega su stvoreni. Drugi zna da su to stvorenja.
nevidljiva, stvarna, o svjetlosti stvorena. Zato u ovom prvom kad kažu neki prije narod vjerovao meleke, ali to su, kaže, pozitivne bakterije, on tamo možda jest tako. Ja ne znam ništa o njima osobinama. A kad naučiš da Allah opisao vjernike određenim osobinama, da imaju krila, da su bića, da lete, da dolaze, odlaze, da pričaju, tako dalje, onda ne vjeriš da je to bakterija. Ne možete neko šupu ulazi. Pa se po pitanju vjer, neko znate neke osobine, neko zna. Neko je čuo za Israfila, neko nije. Za Mikaela, neko nije. Neko naziva meleka smrti Azrajelom, neko ne. I tako dalje, i tako dalje. Nismo isti. Ne možemo biti isti. Nije isto znati, ne znati. Na osnovu toga znaš ili ne znaš, više ćeš manje da vjeruješ. A onaj ko više zna detalje o melecima, vjerujući u njih, ta je veći vjernik u Allahove meleke nego onaj drugi. A samim tim je veći vjernik u Allaha, jer to proizlazi. Neko zna nabrojati poslanike, spomenuti o Kur'anu, neko ne zna. I neki drugi, neko ne zna. Neko ne zna dva, neko zna pet, šest. Neko zna o životopisa poslanika sasvim puno, neko manje. Neko zna funkcije, zadatke, osobine, općenite, opšte, zajedničke, sa sve poslanike, vjerovjesnike, neko ne zna. Nismo isti vjernici, vjerovjesnike. Neko čak u neke detalje sumnja. Znanje ili neznanje, sve jedno. Dok drugi je naučio i vjeruje. Čak gleda da se okiti tim osobinama koje je moguće da ih ne ima, zato što ih vjerovjesnici imaju, poslanici. Pa potom je djeluje. Neko slijedi ih, nisu oni poslani da se vjeruje. Nije poslan, poštar poslan da mu kažeš jes dosta, jesi mi hvala ti, vjeri ima da si ti poštar. Nego da primiš poštu pa se nije postaviš ispravno. Tako je vjerovjesnica, vjerovanje u vjerovjesnike i njihovo slijedjenje. Tu se razlike. Neko vjeruje u Allahove knjige sa mnogim detaljima koji spomenuti objavi, izučava i su pravila vezana za njih, njihova imena i ostale. Drugi ne znam, nabraje četiri osnovne knjige koji spomenuti. Tevra, Zabur, Inđil i Kur'an, kamo nešto drugo. Imamo vjernike koji iz neznanja psuju Isusa da bi napokustili nekom. Na primjer, nešto drugo. Kad mu objasniš da je to naš poslanik, da to tako ne smije, onda se povuči, prestane. Imamo ljude koji uzmu knjigu koja je derogirana, koja je izmijenjena, iskrivljena, ne čita. I govori sve je to od Boga. Problem. Ali većina se veza, govorim onome što je ispravno, vezano je za znanje i neznanje. Tu se razlikujemo. Što više znam detalja o Allahovim knjigama, više vjerujem u njega. Veći sam vjernik po tom pitanju od tebe koji znaš manje. I od mene je veći vjernik onaj ko zna više. Ne možemo biti isti. Iako svi vjerujemo u knjige, u objave, tako je sa sudnjim danom, sudnjim danom, sudbinom. Jedan govori sve je suđeno, a kad ga stiknu su belaj, govori što sam ja Bogu zgriješio, govori, jak Bože, ako je ovo od tebe uredio, od koga ako nije od tebe? Ne znam, nije nešto drugo, ili mu teško da podnese, ili se osjeća zakinutim, ili teško. Što sve kaže na sirotinju, što sve ovo, što sve ono. Problem je veliki. Ili ne može da saburi kuka, a dužan je da osaburi. Ili ga ponese blagodat, pa ne zna da zahvali, spusti, oholi se, ko da je on. Ja znam, ja imam, ja naslijedam, mi smo uvijek znali, moji su uvijek imali, zes prsti u steko i mnoge druge izvale i provale koje puštaju na ovom i na ovom svijetu. Iako ja i on vjerujemo da je sve od Boga teoretski, da nije se moglo ništa promijeniti, ono se razlikuje, pokoran i nepokoran, ubijeđen i neubijeđen, smiren i nesmiren, onaj koji zna više detalja, o tome i manje. Ko zna li da nije ni prisiljen ni slobodan, nego između. Onako kako je to objašen, nekako on misli da to između. Tako da, iako su temelji u osnovi isti, ljudi se popitaju svakog od ovih temelja drastično. A iman i po tom aspektu nije isti, nije jednak. Suprotno ono što autor kaže. Kaže, mi vjerujemo u to sve, da mi vjerujemo u to sve, ali različito vjerujemo u to sve. Moramo spomenuti ove stvari zbog one njegove rečenice prve, kad kaže, vjernici su osnovi isti. I ne pravimo razliku između bilo kojeg od poslanika, alejhim salatu vesselam, i svima njima vjerujemo u onome što su došli,
ili s čime su došli. Svima, kaže, potvrđujemo ono što su došli. O ovoj temi smo govorili par puta kroz ovu knjigu. Već prije. Hoće autor reći, kao što vjerujemo svom poslaniku, Muhammedu s.a.v., vjerujemo da Allah je prije toga slova poslanika, jer su njihove objave istine, da svi koji su došli s nečim od Allaha, to je istina. I sve to potvrđujemo. I ovo ona je opšta potvrda bez koje nema vjerovanja. Ali to ne znači da jednako potvrđujemo, da smo jednako ubijeđeni. Ibrahim alejhi selam kaže: Gospodaru, pokaži mi kako življavaš mrtve, kaže Allah, zar ne vjeriš? Ovo rečenica nama, ovaj dijalog je trebao nama, zato ga je Allah spomenuo. Jer Allah zna da on vjeri ili ne vjeri. I Allah zna da on vjeri. Ali između ostalih mudrosti pitao ga je da bi ti i ja čitali i slušali sad. Kaže: Bela walakin yatma inna qalbi, naravno, nego da mi se srce smiri. Ima vjerovanje koje je jače od onog koji je slabiji. Nije isto čut, znat i vidjet kako se nešto izvodi. Tad još više vjeri. Tad sam ubjeđeni. I tako da. Pa po svim ovim stvarima vjernici nisu jednaki. Iako mi svim njima vjerujemo, ja ne znam detalje šta je bilo od objava nekim vjerovjesnicima prethodnim. Pa oni koji su živjeli i doživjeli i primjenjivali taj šerijat su bolji vjernici po pitanju njih od mene. Ali ja znam ovo moje. Koliko znam. I onaj musliman koji manje zna, manje vjeruje. I koji zna više, ali manje primjenije, pita s aspekta primjenije, opet manje vjeruje. Odnosno na koju više primjenije. Tu se razlikujemo i razlikovat ćemo se. Ne možemo biti isti, nikad. Ali nam je put isti otvoren. I ono što moramo da prihvatimo općenito, to svi moramo prihvatiti. To su ono što je Allah objavio u Kur'anu. I zato muslima, ako čuje neku čudnu vijest, kao što se dešavalo da čovjek čuje za Mikaela i misli neki NBA košarkaš i smijava se s njim. Pa mu kažeš da onaj ko se smijava s melecima nije musliman. Ali da je Mikael melek, zadužen za te stvari, čovjek se odmah povuče, nije problem. Ali nije isti on i onaj koji je već znao i učio i primjenjivao, i kad kišu vidi, znao i sjetio se meleka koji je za to zadužen. I znao da svaka kap kiše je poslana. I jača oluja i slabija. I ona rosa i ova i ona. Da je sve s ciljem. Da sve to Allah subhanahu wa ta'ala štima. Šare, pojačava smanije. Da ima određene razloge. Zbog čega to radi. Zbog čega se dešava oluja koja nas možda u štetu neku donosi. Drugačije se ponaša. Drugačije se ostvanja. Drugačije doživljava. Drugačije primjenjuje. Šta hoću ovim reći? Ne samo da se razlikujemo u tom vjerovanju srca. Mi se na osnovu ovih stvari i razlike ovim stvarima razlikujemo u životu, u primjenu. Onaj koji je ubijeđen u ove stvari sa puno detalja, pa radi neki javni projekat, ili dijelo, dana Sergije javno, radi neki ibadet javno, pa ne može da sakrije svoje emocije, pa čuje da neki potomak licemjera, njihov brat, jer to su monarci bili potome poznati prije, kaže: eno ga, pretvara se. Hoće li se promijeniti? Neće. Nastavit će jednako. Jer on zna zbog koga. On zna, on će samo prekontroliti sa svoje nije, to nije problem. To treba. Ali ga neće to odvratiti, pa kaj neće sad više vratiti. Jer nije zbog njih radio, zato što on vjeruje u Allah. I on vjeruje da Allah zna tajne. Kad se sakrije, pa grije u radi, pa ga niko ne vidi. On idele sutra je neraspoložen. On idele sutra nasikiran. On idele sutra prepadom, jer on zna da Allah vidi. I on vjeruje meleke, zna da meleci pišu. Kad da tajno sadaku, pa ga, ili neki drugi ibadet, pa ga niko ne pohvali. Nije hvalio, tražio, zna da su meleci zapisali. Da će biti knjige, da će biti sudnji dan, da će biti vagane, suđane, izlagane, da će on to naći. Kad mu iman proradi, pa veliku sumu Allaha radi izdvoji, javno ili tajno, on se ne kaje. On nek onda sutra gledajući svoju djecu, joj, ja sam vas zakinuo, što sam vam ostavio i tako dalje. On se raduje jer je sa svog privremena svoje trajanje račun prebacio.
Ako još zna da se udjeljivanjem ne umanjuje sadaka, on je onda još radosniji, smireniji, sigurniji. Imetak, pardon, sadaka ne umanjuje. I tako dalje. A to što taj Allaha i meleke i knjige i sudbinu i objavu i sudnji dan i suđenje vjeruje. I ovih primjera ima koliko hoćete. Da moje i tvoje djelovanje javno, tajno, usko je vezano za ove osnove ispravno vjerovanje, detaljno. Što više znam ovih detalja, iskreno, ubijeđen, tu sam bolji vjerni, to bolje pričam, bolje se ponašam, više sabulim, više se žrtvujem, više se trudim i manje za licemirne šetanluke prigovore mali. Ustrajni i formi, ispravni. U javnosti i tajnosti približni. Cilje da budemo jednaki. Kad smo sami i kad smo. Zašto? Zato što sam u ovo vjereniji nego neko ko nije. I ovo su temeli koji su jako bitni, kojima se može prići sa raznih strana. On kaže, autor Rahimahullah kaže, mi ne pravimo razlicu vjerovjesnika, vjerujemo u sve što s čime su došli, to je općenito vjerovanje, a zatim je insan dužan detaljno da vjeruje, pa kad sazna za Mikajla se vrati na primjer, iako je imao pogrešna saznanja, automatski povjeruje i kaže, dobro, neću više tako, nije to taj što sam ja mislio, nego ti si, ima melek i tako dalje. I ako je pametan, treba da postakne da uči još melika, još nije umjena, još nije i zadaća kako bi još bolje bio. I zato vjernik, kad sazna nešto od vjere, on nema problem da samo to ugradi u srce, i u svoj jezik, i svoje djela, koliko može. Ako imamo osnovu, da vjerujem u sve što je došlo, a ne znam sve što je došlo, čim saznam, to prihvatim. Čim prihvatim, ugradim. Čim ugradim, veći sam vjernik, više vjerovanja imam nego nekog metoda. I tu se razlikuje. Nakon toga, autor spominje jako bitnu stvar, kaže وَأَهُلْ كَبَعِرِ مِنْ أُمَّةِ مُحَمَّدِ سَزَمْ فِي النَّارِ لَا يُخَلَّدُونَ إِذَا مَاتُوا وَهُمْ مُوَحِدُونَ وَإِنَّمْ يَكُونُوا تَعِبِينَ بعد أن نقل الله عارفين مؤمنين وهم في مشيئته وحكمه إن شاء غفر لهم وعفى عنهم بفضله كما ذكر عز وجل في كتابه ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وإن شاء عذبهم في النار بعدله ثم يخرجهم منها برحمته وشفاعات الشافعين من أهل طاعته ثم يبعثهم إلى جنته سبومين يستر أهل السنة والجماعة وبيتان ذلك غرشنك I to da veliki grešnici neće biti nevjernici na dunjalku, biti vječni i vatre stanovnici na ahiretu, a isto tako neće biti sretnici, zato što sam autor nije vjerovao da ima nijedna cjelina onako kako su drugi. I da djela ne utiču na iman, nego smatra da utiču pozitivno, pozitivno, negativno, negativno. Pa spominje da su oni pod Allahovim htjenjem, o ovome ćemo imati predavanje čitavo, a nakon toga ponovno se vraća na Allahov vilajet, pa ćemo ili tad ili nakon toga završiti priču o Allahovoj osobini da voli i pomaže onoga ko njega voli i pomaže onoliko koliko on njega voli i pomaže u onome što Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje. A onda završava sa jednom zanimljivom dovom za koju šejh Salih Fauzan kaže Hafidahullah, ovo je najbolja rečenica u čitavoj akidi. Jer je zaista fenomenalno, pa ćemo ako Bog da spomenut koristi iste dove kad bude vakat, a nakon toga ima još pol godine godina da se završi ostalo što je, da ne mislite da je odjavno i kraj. Pa molim Allah subhanahu da nam podari ono što nam koristi na putu ka njegovom zadovoljstvu i njegovom džennetu i da nas učini od onih koji sve dok žive njega radi sebi drugima dobro čine uporno, ustrajno, iskreno, ispravno, a kad preseli da smrtne muke budu zadnje muke koje osjeti i da nakon toga vječno uživamo. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا